Ako ste ikad čuli za megatsunami, vjerovatno ste se zapitali što bi se dogodilo ako bi takav događaj pogodio vašu zajednicu. Na kraju ću ti pokazati kako su stručnjaci procijenili šanse za takav katastrofalan događaj u Aljaski. Ja sam tvorac sadržaja za Top Click kanal. Megatsunami je prirodna katastrofa koja se događa kada se velika količina vode iznenada i brzo pomakne, stvorivši talas koji može dosegnuti visinu i preko 100 metara. Takav događaj bi bio katastrofalan za svaku zajednicu, a posebno za one koje se nalaze u primorskim područjima. Jedan od najpoznatijih slučajeva megatsunamija dogodio se u Aljaski, na ostrvu Litua, 1958. godine. Tada je zemljotres magnitude 8,3 uzrokovao urušavanje velikog dijela planine, što je pokrenulo megatsunami koji je dospeo do visine od 524 metra. To je bio jedan od najviših registrovanih talasa u historiji. Ali šta bi se dogodilo ako bi se megatsunami dogodio u nekom naseljenom području? Da bi shvatili opasnost, moramo pogledati kako su se takvi događaji događali u prošlosti. Na primjer, megatsunami koji se dogodio na ostrvu Litua bio je toliko jak da je uništio sve u svom putu, izuzev jednog broda koji se nalazio u zalivu. Megatsunami u Aljaski je bio jedan od najtežih u historiji, a njegove posljedice su bile katastrofalne. Ali kako se možemo zaštititi od takvih događaja? Jedan od načina je praćenje aktivnosti zemljotresa i vulkana, kao i izgradnje sistema za rano upozorenje. Na kraju ću ti pokazati kako stručnjaci procijenili šanse za takav katastrofalan događaj u Aljaski, šta to znači za našu zajednicu. Iako je teško predvidjeti kada i gdje će se dogoditi sljedeći megatsunami, važno je biti svjesni opasnosti i biti spremni. Ako voliš trending teme, top liste i viralne priče, zapratite Top Click i uključite zvonče. Zvono.